naše Zehre Devović, kao da otišla pjesmom na usnama u najljepšem tonalitetu, a pjevušila mi je i na samrti. Želim sa vama svima koji ste cijenili i voljeli da podijelim ovo sjećanje, jer zato ima mnogo razloga. Hvala vam što ćete me razumjeti. Moja harmonika nikad nije ljepše zvučala nego kad je pratila upravo Zehru Devović. Na moju sreću, to je bilo često i godinama. To profinjeno tonsko tkanje, što uz pomoć pjesmozovnih ušiju nalazilo je neposredan put do srca, kako bi združeno s ritmom njegovih životnih otkucaja oplemenilo i obnovilo ono najdublje u nama po čemu se smijemo smatrati i nazivati ljudima. Naša Zehra svojom interpretacijom božanstveno je povezivala i oplemenjivala narode ispod balkanskog neba, poručujući okolnom svijetu da je znalački otpjevana pjesma u ljubavi u najsveobuhvatnijem smislu riječi provjereno neškodljiv lijek od kojeg se ljudska duša temeljito i brzo oporavlja i nalazi snagu za nastavak osmišljena života. Nije zato slučajno da pjevačica kojoj posvećujem ove riječi nosi ime Zehra, veoma lijepa i svijetla lica. I baš se ta svijetla nit njezina u pjevanju uvijek razgovjetnog alta isticala kao po najljepše obilježje sedefli glasa s kojim Zehra Devović pjevački postupala tako umješno da se, kad se prepustimo njegovu smirujućem žuborenju, shvatamo da je jedna velika za pjevače presudna istina. Glas najljepši instrument. Slušajući i nasljeđujući Zehrino tumačenje Sevdalinke, stekao sam neizmjerno duhovno bogatstvo. Njeno nenametljivo pjevanje osokolilo me je da sam i sam istraživao što sve može raspjevani glas, koji se nakon ovakve škole sevdaha može upustiti i u drugačije stilove pjevanja. Ostajem tužan sa svojom harmonikom i najljepšim sjećanjima i uspomenama na našu neponovljivu i dragu Zehru. Ima jedno ime koje je dalo snažan pečat interpretaciji bosanske pjesme, interpretaciji koja je dostigla, možemo reći, vrhunac. Ovaj tekst naravno ide uz ime Zehre Devović, koja je i ovoga puta, to znači od samog početka i nastanka ovog festivala s nama, a njezino prisustvo je oličenje poštovanja i njegovanja bosansko-hercegovačkog melosa. Evo pjesme pod nazivom Sa prozora gledala sam, uz festivalski orkestar Zehra Devović.